Evo danas je cilj proći cijelom dužinom kanjona Kamačnik, a kako vidim, bit će lijepo. Magle nema, jesenske boje su tu. Kako sam rekao, za razliku od puta, magle nema ništa, što je dobar znak. Vode ima, što je opet dobar znak. Čuo sam da ljetos nije bilo vode, vodostaj nikakav. Thank you.
Lijepo je, nije tako hladno. Vidim da ima i turista, prolaze kanjonom. Vode ima, priroda je krasna, lišće pogotovo. Ima svih boja, pa i zelenih. Vidjet ćemo šta će biti kasnije. Ko će ići sve do kraja kanjona, ko će se odlučiti vratiti negdje na pola. Evo recimo jedan lijepi prizor. I ovo je nizvodno. Životinjski svijet, sve je lijepo, sve je interesantno, osim ovoga. Ali nisam čuo da se on spušta ovako, ovako duboko u kanjon, jer stranice su, evo, prilično strme, litice. I sa jedne i sa druge strane mislim da on ovdje baš nije ljubitelj. Idemo dalje, još nisam ni na pola puta. Ali evo me ovo možda meni najljepšem dijelu gdje se može prići skroz dolje do potoka. Da vidim mogu li sad se spustiti dolje i malo to snimiti. Evo, izlaz na mostić je ovdje. Da vidimo što kaže. Ovako tu sad ima račvanje. Kako piše za Bijelu kosu. 3 sata otprilike. Evo, trelom ovdje gore.
Međutim, to mi danas nije cilj. Danas je cilj samo doći do kraja Kamečnika. Ova staza tu poslije odmorišta vodi uz brdo, pa ispod autoceste prema selu Vujnovići. Evo za 25 minuta do izvora. Thank you.
E sad se približava kraju kanjona, puno ljudi se već vratilo. Dva vodopada sam prošao, ali ovdje je voda dosta mirnija, spora, da ne kažem, ne teče. Ali je perfektno zeleno. Evo, to je kraj kanjona, tu je dolje izvor, voda je i dalje super zelena.